Kada postavljamo datoteke, Word, PDF, prezentaciju, bilo što, u naše kanale, u timove, u Teamsima, naravno ne želimo da ih učenici drugi diraju i da ih otvaraju, da ih mogu uređivati, jer ih tako mogu unerediti i tko zna što će vas dočekati. Dakle, bez obzira u kojem se kanalu nalazite, općenito ili nekom pojedinačnom, evo recimo hrvatski jezik, idemo na datoteke i učitamo recimo neku datoteku sa svoga računala. Evo nekako prva koja mi se javlja. I sada, kad mi se učita recimo moja prezentacija, ako ju ostavim ovako objavljenu, onda kad ju djeca kliknu, ona ju mogu i uređivati. Otvara im se prezentacija koju mogu uređivati, a to naravno ne želimo. Kako ćemo to spriječiti? Ovdje u ovoj gornjoj kartici imate, otvorite u aplikaciji SharePoint. Ako vam ova kartica nije, meni je ovdje otvorena jer tako često otvaram dokumente, ovdje vam se nalaze tri točkice. Kad kliknete te tri točkice, otvara vam se ova mogućnost. Dakle, otvorimo u SharePointu i sada će vam se ovdje prikazati ta vaša datoteka, odnosno sve datoteke koje ste u taj kanal učitali. Ovo nam je sada važno, ova desna strana. Ukoliko vam se i ona ne vidi, evo ja ću ugasiti, ako je nema, pronaći ćete je tako da kraj svoje datoteke koju želite, koju ste objavili i ne želite da ju djeca diraju, kliknete na ove tri točkice i otvara vam se cijela paleta mogućnosti. Odaberete ovu posljednju, detalji, i sada vam je tu ta vaša prezentacija, odnosno datoteka, i ovdje uređujete tko joj ima pristup. Kao što vidimo, ova ovdje srednja ikona govori da mi četvoro ljudi ima pristup ovoj datoteki kako bi ju moglo urediti. Klikom na to, pojavljuje mi se tko sve ima pristup. Naravno, vlasnici imaju pristup, međutim ovdje kaže da posjetitelji mojeg ovog demo razreda također imaju pristup, ali vidimo olovčicu, precrtamo, znači oni je mogu vidjeti. Ja ovdje mogu dozvoliti da oni isto uređuju, mogu ih maknuti i prestati dijeliti tu datoteku. Znači, ukoliko vam je ova olovčica ovakva, piše can edit, znači da može uređivati. Dakle, ne želim da mi članovi, niti posjetitelji ovog kanala, diraju moju datoteku. Prekrižila sam olovčicu i onemogućila im mogućnost uređivanja.